acceleration like a robot at your command. Sve mi se sviđa, i hrana, lokacija, usluga, sve je fantastično, impresionirana sam. I plesačice su odlične, na odmoru smo, no drago nam je da uz ovakve sadržaje večer ne može biti dosadna. Plaža je predivna. Još i ljudi i krajolik, ma sve mi je super. Planine u pozadini ovoj plaži daju posve drugačiji osjećaj i zato je posebna u odnosu na ostale, a posebno mi se sviđa glazba. Jako je zabavno. Prvi sam put na plaži u Hrvatskoj i oduševljena sam. Sviđa mi se glazba, a i ljudi su nam vjerojatno ljubazni i otvoreni. Uz to, more je divno.